Bok, djeco! Danas ćemo zajedno istraživati čarobni svijet voća i otkriti sve njegove slasne tajne. Krenimo! Jabuka. Jabuka. Jabuka je okruglo voće koje može biti crveno, žuto ili zeleno. Sočna je i hrskava, a od nje se rade ukusne pite, sokovi i mnoge druge slastice. Banana. Banana. Banana je duguljasto voće i žuta je kao sunce. Slatka je i mekana, savršena za smuti ili kao brza užina. Ananas. Ananas. Ananas je veliko voće zlatno-žute boje s bodljikavom korom i neobičnom krunom na vrhu. Izgleda smiješno, ali kad ga zagrizeš, otkrivaš njegovu slatku i sočnu unutrašnjost koja je prava poslastica. Lubenica. Lubenica. Lubenica je ogromno voće sa svjetlozelenom korom i sočnim crvenim mesom punim sjemenki. Ova slatka poslastica savršena je za ljetne vrućine, a svaki zalogaj donosi osvježenje. Naranča. Naranča. Naranča je okrugla i narančasta voćka koja se smiješi na svakom stolu. Ima slatki sok koji te osvježava i bogat je vitaminom C. Mango. Mango. Mango je žuto narančasto voće s velikom košticom. Sočan je i sladak, poput slatkiša iz snova. Njegova boja i miris čine da se osjećaš kao da si u tropskom raju. Grožđe. Grožđe. Grožđe je poput skupa malih zrnaca koje mogu biti crvene, zelene ili ljubičaste. Kad ih zagrizeš, osjetit ćeš slatkoću malih voćnih poslastica poput bombona. Jagoda. Jagoda. Jagoda je crveno voće u obliku srca. Njen miris podsjeća na cvjetni vrt. Uz malo šlaga, ona je prava kraljica slastica i najomiljenija u voćnim salatama. Trešnja. Trešnja. Trešnja je mala i slatka, a njezina boja je sjajna i crvena. Kad je zagrizeš, osjetit ćeš slatki sok koji ti donosi osjećaj radosti. Kruška. Kruška. Kruška je svjetlozelena ili zlatno-žuta i jako je sočna. Oblikom podsjeća na malo zvono, a svaki zalogaj donosi osvježavajući okus. Nar. Nar.
Nar je pun malih crvenih zrnaca koja sjaje poput rubina. Kada ih zagrizeš, osjećaš se kao pravi voćni junak. Guava. Guava. Guava je zelena izvana, ali unutra može biti ružičasta ili bijela. Njen okus je kombinacija slatkog i kiselog, kao voćni partij.